koji služi za povezivanje u službenim evidencijama. Hvala vam. Kolega Škoro, izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, poštovani državni tajniče. Dakle, vi ste rekli, evo, 14 godina nakon uvođenja OIB-a, dakle identifikacijskog broja svakog građanina, mi ćemo ukinuti drugi identifikacijski broj koji paralelno postoji u sustavu. Vidjeli smo već sada u praksi da ni jedan ni drugi broj ne pomažu državi da recimo utvrdi koji je ukrao milijardu kuna. To napravi bankovna činovnica. Prošle godine je u Hrvatsku prema vašim evidencijama ušlo oko 115.000 stranih državljana temeljem, tako građani barem misle, diskrecionog prava referenta u Zavodu za zapošljavanje. Možete li nam reći na koji način vodite evidenciju o njima? Koji broj koristite kada su u pitanju 115.000 stranaca trenutno koji su ušli samo prošle godine u Republiku Hrvatsku? Hvala. Izvolite odgovor. Kao i u svim drugim evidencijama koje vodi Ministarstvo unutarnjih poslova, pa i druga ministarstva, koristi se osobni identifikacijski broj. O osobama koje ste vi spomenuli, pretpostavljam da ste mislili na državljane trećih zemalja kojima je izdana dozvola za boravak i rad u Republici Hrvatskoj, njih je u prošloj godini bilo 124.121 osoba, one su dobile dakle dozvolu za boravak i rad i preko i svoj OIB prilikom izdavanja te dozvole. Dakle, i oni se koriste OIB-om kao i hrvatski državljani. Kolega Dretar, izvolite. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog, Isus Krist, put, istina i života. Evo vidite, Miroslav Škuro, 2023. godina, prvi mjesec, Hrvatski sabor, visoka politika, to je nešto ljudima dolo običnim nesvatljivo stvarno. Nesvatljivo, to je zbrka velika. I šta se tu sve krije, sve tajne, to jedino Bog zna, znate. Bog sve zna. Apsolutno Bog sve zna i Bogu se ništa ne može sakriti. Pa ovo je zanimljivo stvarno u vezi Miroslava Škure, Domovinskog pokreta. On je osnivač Domovinskog pokreta, Miroslav Škure, bar je tako rekao medijima. Javno i nešto nevjerovatno, znači stranku koju on osnovao, tako kako mediji kažu, i on je tako rekao, evo, mediji su to prenijeli i on je izbačen iz te stranke, nije više bio predsjednik i znači svoje stranke izbačen, ali on sam izašao, nema veze, slično je. Evo nešto je bio malo u saboru, jel, zastupnici odjednom, što se tiče politike javno, više ga nema, Miroslava Škure i Škure i dalje pjeva, jel. Nešto nevjerovatno, kažem, visoka politika. Pogledajte sad, evo, 2024. godina, izbori su prošli, Domovinski pokret je koalirao sa HDZ-om i sad u Domovinskom pokretu neki raskol, neke svađe između Radića i Penave, nešto nevjerovatno i naravno koji je razočaran. Razočarani su birači koji su desno, evo, desni birači. Razočarani sa razlogom su razočarani, a zašto? Zato što vam, dragi Bog, nije na prvom mjestu. Kad vam bude Bog na prvom mjestu, onda će sebi dobro znati. Bog je iznad svega. Prvo, Bog je na prvom mjestu. On je apsolutna istina, i onda ide Hrvatska i tako je tako. I svako, naravno, u svijetu koji je državljan svoje države, prvo Bog na prvom mjestu, biblijski Bog i onda njegova država, jel, matična, koji živi, koji je državljan. A ja pričam o Hrvatskoj, ja sam državljan Hrvatske i rođen sam u Hrvatskoj. Hrvat sam, znači Bog je na prvom mjestu. Nijedan čovjek ne može biti obični na prvom mjestu. Ako idolizirate bilo kojeg čovjeka, nekog političara, pa iz prošlosti i danas, to vam je kult ličnosti ili kult osobnosti, znate, to morate izbaciti. Država mora postojati, kultura mora postojati, vladari moraju postojati, ali ne smiju ti vladari biti, znate, neki idoli. Znate, morate se idoliziranja tog bilo kakvog, morate se toga manuti i samo Boga staviti na prvo mjesto. Znate, to vam piše u Bibliji, čitajte u Bibliji i čitajte što se piše o idolima i tako. Znači, Bog je savršen, sve mogući, on je iznad svega. Pozdrav.